Svakodnevne riječi Božije. Kojim putem Bog usavršava čovjeka? Koje aspekte obuhvaća? Jesi li spreman biti usavršen od Boga? Jesi li spreman prihvatiti njegov sud i grdnju? Što znaš o ovim pitanjima? Ako nemaš nikakva znanja o kojima bi govorio, to je dokaz da još uvijek nisi spoznao Božje djelo, da te Duh Sveti nije nimalo prosvjetlio. Takve je ljude nemoguće usavršiti. Njima je pružena tek neznatna milost u kojoj će nakratko uživati, a to neće potrajati. Ako ljudi samo uživaju u Božjoj milosti, on ih ne može usavršiti. Neki se zadovoljavaju tjelesnim mirom i zadovoljstvom, lagodnim životom bez poteškoća ili nedaća, skladnim obiteljskim životom, bez prepirki i rasprava, pa čak mogu vjerovati da je to Božji blagoslov. A to je zapravo samo Božja milost. Ne smijete se zadovoljiti pukim uživanjem u Božjoj milosti. Takvo razmišljanje vrlo je prostačko. Čak i ako svakodnevno čitaš riječi Božje i svakog se dana moliš, a tvoj duh osjeća veliko zadovoljstvo i jako je spokojan, ako na posljedku nemaš što reći o svojem znanju o Bogu i njegovu djelu i nisi ništa iskusio, i bez obzira na to koliko si Božjih riječi pojeo i popio, ako osjećaš samo duhovni mir i zadovoljstvo, te da se slast riječi Božje ni s čim ne može usporediti i da je se ne možeš dovoljno nauživati, ali nemaš baš nikakvo praktično iskustvo u Božjoj riječi i potpuno si lišen stvarnosti njegovih riječi, što možeš dobiti od takve vjere u Boga? Ako ne možeš proživjeti bit Božjih riječi, to što jedeš i piješ te riječi i tvoje molitve nisu ništa drugo nego vjersko uvjerenje. Bog ne može usavršiti takve ljude i ne može ih pridobiti. Ljudi koje Bog pridobiva jesu oni koji tragaju za istinom. Bog ne pridobiva čovjekovo tijelo ni stvari koje čovjeku pripadaju, već onaj dio u njemu koji pripada Bogu. Stoga, kad Bog usavršava ljude, on ne usavršava njihova tijela, nego srca i tako omogućuje njihovim srcima da budu pridobivena od Boga. Drugim riječima, kad usavršava čovjeka, Bog u biti usavršava ljudsko srce kako bi se to srce okrenulo Bogu i kako bi ga moglo voljeti. Ljudsko tijelo je od krvi i mesa. Bog nema zašto pridobiti ljudsko tijelo jer se ono neizbježno raspada i ne može primiti njegovo nasljeđe ni blagoslove. Kad bi se pridobivalo ljudsko tijelo i kad bi samo ljudsko tijelo bilo dio tog toka, iako bi se čovjek formalno našao u tom toku, njegovo bi srce pripalo Sotoni. Kad bi tako bilo, ne samo da se Bog ne bi mogao očitovati u ljudima, već bi oni postali i njegovo breme, čime bi Božji izbor ljudi postao besmislen. Svi oni koje Bog namjerava usavršiti, primit će njegove blagoslove i njegovo nasljeđe. Odnosno, oni u potpunosti shvaćaju ono što Bog ima i što jest, tako da to postaje dio njihovog unutarnjeg bića. Sve riječi Božje utisnute su u njih. Što god da Bog jest, u stanju ste to shvatiti onako kako jest i tako proživljavati istinu. Takva je osoba koju Bog usavršava i koju Bog pridobiva. Samo ovakva osoba ima pravo primiti blagoslove koje je podario Bog. 1. Zadobivanje potpune Božje ljubavi. 2. Djelovanje u skladu s Božjom voljom u svemu. 3. Zadobivanje Božjeg vodstva, život u Božjoj svjetlosti i postizanje Božjeg prosvjećenja. 4. Proživljavati na zemlji sliku koju Bog voli, istinski voljeti Boga kao što ga je volio Petar, raspet zarad Boga i dostojan umrijeti u zamjenu za Božju ljubav, imati slavu Petrovu. 5. Biti voljen, poštovan i da ti se svi na zemlji dive.
6. Nadilaženje svakog oblika okova smrti i podzemlja, uskraćujući Sotoni svaku priliku da obavlja svoj posao, biti zaposjednut Bogom, život kroz čist i živahan duh, bez ikakva zamora. 7. Posjedovanje neizreciva osjećaja ushićenja i uzbuđenja u svakom trenutku tijekom života, poput onog kad čovjek vidi dolazak dana slave Božije. 8. Zadobivanje slave zajedno s Bogom i s izrazom lica nalik onom kod svetaca koje Bog voli. 9. Postajanje onim što Bog voli na zemlji, to jest ljubljenim Sinom Božjim. 10. Preobraženje i uznesenje s Bogom na treće nebo i nadilaženje tijela. Bog usavršava i pridobiva samo ljude koji mogu naslijediti Božje blagoslove. Jesi li dosad nešto dobio? U kojoj te mjeri Bog usavršio? Bog ljude ne usavršava nasumično. Njegovo usavršavanje čovjeka je uvjetno i ima jasne, vidljive ishode. Suprotno onomu što čovjek zamišlja, nije dovoljno samo imati vjeru u Boga, pa da te Bog može usavršiti i pridobiti, i da na zemlji možeš primiti Božje blagoslove i nasljeđe. Takve stvari su iznimno teške, a da i ne govorimo o preoblikovanju ljudi. U ovom trenutku posebice biste trebali težiti tomu da vas Bog usavrši u svemu i da vas Bog usavrši kroz sve ljude, stanja i stvari s kojima se suočavate, kako bi se u vas utkalo što više onoga što Bog jest. Ponajprije morate primiti Božje nasljeđe na zemlji. Tek tada ćete steći pravo naslijediti od Boga veće i značajnije blagoslove. Svemu tomu trebate težiti i prije svega to i razumjeti. Što više težite da vas Bog u svemu savrši, više ćete u svemu moći primjećivati Božju ruku, uslijed čega ćete kroz različita gledišta i u različitim stvarima aktivno nastojati proniknuti u bit Božje riječi i zakoračiti u stvarnost njegove riječi. Ne možete se zadovoljiti pasivnim stanjima poput pukog nečinjenja grijeha ili odsustva predodžbi, životne filozofije i ljudske volje. Bog čovjeka usavršava na mnoštvo načina. U svemu postoji mogućnost za usavršavanje i on te može usavršiti ne samo u pozitivnom smislu, već i u negativnom, kako bi ono što dobiješ bilo obilnije. Svakog dana ukazuju se mogućnosti da budeš usavršen i prilike da te Bog pridobije. Nakon što neko vrijeme budeš proživljavao takvo iskustvo, duboko ćeš se promijeniti i prirodno ćeš razumjeti mnogo onoga što ti je prije bilo nepoznato. Neće biti potrebe za tuđim poukama i bez tvojeg znanja Bog će te prosvjetliti, pa ćeš u svemu primiti prosvjećenje i proniknuti u sva svoja iskustva. Bog će te sigurno voditi kako ne bi skrenuo ni lijevo ni desno, pa ćeš tako stupiti na put njegova usavršavanja.